A kad smo već spomenuli neke ekonomske termine, prebacit ćemo se na našu iduću temu, a ona se tiče Agrokora, odnosno Fortenova grupe. U našem susjednom studiju pozdravljam Hrvoja Japunčića, ekonomskog analitičara koji već dugo, dugo prati što se zaista događa u Agrokoru, odnosno Fortenova grupi. Dobar vam dan. Dobar dan vašim gledateljicama i gledateljima. Jučer smo imali prilike saznati da se zapravo u Fortenova grupi pripremaju, odnosno da je to očito neminovno, na prodaju jednog od, reklo bi se, krunskih dragulja grupe, a to je poslovna grupa smrznute hrane. Iza tog naziva, iza te sintagme, krije se ledo smrznuta hrana, a kriju se još naravno neke druge povezane tvrtke. Događa li se ono što se možda nekada na početku ove priče željelo izbjeći, odnosno barem se tvrdilo da se želi izbjeći, a to je da se zapravo po kratkom postupku Agrokor proda i ode ko zna kome i pod kakvim okolnostima? Nažalost, mišljenja sam da, jer ako se vratimo ono početno vrijeme prije početka cijelog procesa, odnosno u početcima, prvobitno su i bila razmišljenja da se pojedinačne kompanije, grupe prodaju. Međutim, onda se išlo u smjeru da se ipak sačuva grupacija sa svoje tri osnovne divizije, primarnom poljoprivrednom proizvodnjom, proizvodnjom hrane i pića i trgovinom, maloprodajom i veleprodajom, te da se sve ostale djelatnosti, neosnovne djelatnosti, idu u prodaju ili zatvaranje. Međutim, jedna od temeljnih postulata, odnosno činjenica koja je utvrđena i u sklopu teksta nagodbe, odnosno konceptu kompletne nagodbe, je bila ta da se u unutar kompanijskim odnosima nema više takozvanih preferencijalnih odnosa, odnosno već da i međusobno kompanije posluju na tržišnim uvjetima. Što to konkretno znači? Znači da u vremenu stvaranja Agrokora za vrijeme gospodina Todorića, odnosno 15. godina, jačina pojedinih kompanija, među inima naravno i Leda, svoju jačinu i svoju vrijednost dobivala je i kroz posebne specifične uvjete prodaje svojih proizvoda, primjerice u Konzumovim dućanima, sa posebnim uvjetima u odnosu na druge konkurente, bilo iz tuzemnog ili inozemnog područja. Međutim, kažem, u konceptu nagodbe, odnosno nagodbe koja je usvojena, utvrđeni su među inima tržišni postulati i naravno da je to jedan od segmenata koji je utjecao na daljnji tijek poslovanja i rezultata samog Leda u vremenu zadnjih dviju godina. S druge strane, činjenica je da je u proteklom vremenu da su se, ajmo reći tako, i prinudna uprava i savjetnici fokusirali primarno na financijsko restrukturiranje i financijsku konsolidaciju, koliko je ona moguća, i provođenje na kraju krajeva kompletnog procesa nagodbe, dok poslovno restrukturiranje, odnosno poslovna fokusiranost, možda po nekom i osobnom razmišljenju, a i razmišljenju dijela nas analitičara na tržištu, da poslovno restrukturiranje nije bilo toliko u fokusu, što je rezultiralo time da su konkurenti, posebice inozemni konkurenti, nažalost u ove protekle dvije godine uzimali tržišne udjele, ne samo i kompaniji Ledu, nego poglavito i Jamnici, ali i drugim sastavnicama grupacije. Što u konačnici sve to skupa dolazi do situacije, nažalost, da smo bili svjedoci da niti podaci za 2019. godinu, gledajući konsolidirano bez Mercatora, a i poslovanje za prvu polovicu ove 2020. godine, govore, nažalost, da kvaliteta poslovanja nije se toliko povećala, poboljšala u segmentima da bi omogućila one osnovne omjere i zaduženja i prihoda i tako dalje, i pogotovo novčanih tijekova, i jednostavno očigledno je da taj pritisak dugova na konsolidiranoj razini, a i neko možda razmišljanje sadašnjih vlasnika oko budućeg poslovanja cijele grupacije, dovodi do toga da se sada ide u razmišljanje ili stvarnu prodaju jedne od osnovnih primarnih supstanci, ajmo tako reći, bivše Agrokor, odnosno sadašnje Fortenove grupe. Sad jedno banalno, možda i prvo loptaško pitanje, ali ako tvrtka ostane bez nekih važnih proizvodnih
odbrambenih dijelova, a ako su pritom još ti dijelovi prilično kvalitetni, čime će onda vraćati sve te puste dugove? Pa naravno da predmijevam da će se, ako i dođe do transakcije, da će se veći dio sredstava usmjeriti u smanjenje ukupne zaduženosti ostatka Fortenove grupe. A nadamo se da će dio sredstava, kažem opet, ako će i doći do transakcije, da će dio sredstava biti usmjeren u razvoj i rast poslovanja ostalih članica koje ostaju. Možda subjektivno rečeno, s jedne strane, apsolutno, ako kažem se ide u tom smjeru i ako će biti realizacije te transakcije, definitivno više ne možemo govoriti mislim da stvarno će vrlo teško se moći reći da će uopćenito Fortenova grupa kao takva ostati, nego da će jednostavno intencija postojećih vlasnika i suvlasnika biti na daljnjoj rasprodaji. A s druge strane, usred ove svjetske situacije, epidemiološke i ekonomskih trendova, da li je sada stvarno najbolje vrijeme za kupovinu, mislim da laički rečeno možemo razmišljati da možda i nije toliko, ali kažem, onda s druge strane objektivne okolnosti pritiska financijskih obveza i onoga što je trenutno grupacija, odnosno što čeka grupaciju u sljedećem bližem vremenu, izistijeva da se možda na taj način, na neki način gleda daljnje poslovanje ukupne grupacije. Jučer je još jedna vijest bila zanimljiva i značajna, naravno, za grupaciju, a to je da Europska komisija odobrila onu prijašnju još, naravno, akciju prema Mercatoru, odnosno da to nije problem u smislu tržišne koncentracije. Koliko to može biti zaista velik nekakav ili ozbiljan vjetar u leđa Fortenova grupi, ili je i to zapravo samo kap u moru koja ne olakšava baš more problema? Pa, bili smo svjedoci da je Agrokor išao u stjecanje Mercatora radi daljnjeg omogućavanja prodajnih kanala za svoje kompanije i širenje na ona područja gdje on nije u međuvremenu zauzeo značajne ili značajnije tržišne udjele, poglavito u regiji, znači na području zemalja u kojima on posluje. Međutim, s druge strane, moramo znati isto tako da je i prilikom stjecanja Mercatora, a i dan danas ta cijela grupacija Mercator vrlo zadužena kompanija, tako da sadašnji moment koji još uvijek nije do kraja definiran, odnosno još uvijek nisu stvorene okolnosti da bi se Mercator mogao kao takav vlasništvo, odnosno taj otprilike nešto malo manje od 70% vlasničkog paketa stvarno i prikazivati i konsolidirati u rezultatima i poslovanju Fortenove grupe, da on ima itekako veliki, veliki utjecaj. Naravno da u međuvremenu nisu poslovne okolnosti, poslovno, tako da kažem, koordinacija nije prekinuta. Međutim, u financijskom smislu to će imati i na jednoj i na drugoj strani velike utjecaje na ukupno financijsko stanje cijele grupacije. Možemo li u ovom trenutku pokušati raditi nekakav scenarij neke bliske budućnosti ukoliko zaista dođe do transakcije, ukoliko se naravno proda ovaj dio, ova grupa sa smrznutom, odnosno zamrznutom hranom? Znači li to da zaista treba u nekoj perspektivi od godinu, dvije, tri, pet očekivati rasprodaju i stavljanje ključa u bravu? Opet ću ponoviti ono svoju prvu rečenicu od početka. Nažalost, mišljenja sam da je to, onda će to biti samo prvi kotač. Jer kažem, ako se gledaju pokazatelji poslovanja koje je Fortenova grupa prikazala za 2019. odnosno sada za već u 2020. godini, nažalost, i nakon provedbe financijskog restrukturiranja nisu stvoreni uvjeti koji omogućavaju da kompanija može kvalitetno ne samo servisirati ove postojeće obveze, a znamo da ima primjerice taj najveći financijski kredit, odnosno aranžman od obveznica sa vrlo, vrlo, sa, u sadašnjim okvirima hrvatskim, europskim ili svjetskim, što se tiče kamatnih stopa, nepovoljnim. Ne? S jedne strane, s druge strane, ono što je jako, jako bitno za istaknuti, upravo u proteklom vremenu bili smo svjedoci da u područjima drugih njezinih glavnih sastavnica, a tu ću se posebno referirati na Jamnicu, da je međunarodna konkurencija strahovito zauzela, odnosno zauzima tržišne udjele na području Republike Hrvatske, ali i regije. Znači, jednostavno, u tom vremenu Fortenova grupa nije imala sredstava ili nije htjela,
uzmemo to u jednom sklopu okolnosti ili sklopu poslovnih odluka, nije se fokusirala na poslovni segment i u tom kontekstu, kažem, međunarodna konkurencija je zauzimala tržne udjele i jačala svoje pozicije. Što to znači, da to probamo možda laički prikazati, što to znači u kontekstu vrijednosti ne samo Jamnice, Leda i tako dalje? To je, nažalost, onda njezino i smanjenje u smislu procjene vrijednosti za onoga ko stječe tu kompaniju. Jer vi kada radite analitiku ili procjenu vrijednosti određene kompanije, naravno procjenjujete materijalne, nematerijalna imovina i tako dalje. Međutim, postoji onaj segment koji je izuzetno bitan, to su ti tržišni udjeli i tako dalje. Primjera radi, prema nekim istraživanja koje smo proveli, Jamnica koja je imala prije 2 godine skoro 85-90% tržišnih udjela, sada se spominjemo da je došla na otprilike 50-55% tržišnih udjela u području mineralnih voda na području Republike Hrvatske. Ledo je, nažalost, također imao smanjenje svojih tržišnih udjela. Tako da kažem, to ima itekakvu veliku značajnost na vrijednosti koje bi sadašnji vlasnici mogli dobiti u sklopu prodaje, a opet kažem, ponavljam, po tom nekom scenariju onda stvarno niti u tom segmentu ne vidim razloga zašto bi se općenito cijela grupacija kao takva na neki način održala. Da, ne zvuči baš kao dobra priča, odnosno ne zvuči kao sjajna perspektiva za Fortenova grupu, za nekadašnji Agrokor. Mi ćemo naravno pratiti što se događa s njima, a vama, gospodine Japončiću, hvala na razgovor. Hvala vam na pozivu.